Živim u vreme ogavno. htio bi da je obratno. Zlo je počelo odavno. Sve mi je postalo odvratno. Ljudi bez osmeha znam da svud brinu kako da izbjegnu zlu sudbinu. Oni što misle da su odabrani, što laži u vije i u oblande, oni svim bojama ofarbani drže u rukama daljinske komande. Žure na sastanak zakazani, ponavljam, svi su bojama namazani, znaju da jednim pokretom prsta može da nestane ljudska vrsta. Nov protokol pišu sionski mudraci. Među njima ima krunisani glava, planetu u šac imaju ludaci, veliki majstori, krda ludi krava. Sastaju se tajno zaštićeni silom, kerberima, bagrom, s oružjem do zuba, razmenjuje mišljenje debil sa debilom, sjatom lešinara, priča buba. Mala je planeta, ljudska vrsta brojna. Prevelik je višak, siroti se množe, mora da se digne neka nova vojna, kog sad istrebiti odlučuju lože. Svejedno Srbija, Afganistan, Libija, moćni hoće mrtvo, neće ništa živo, svejedno Tora, Kuran ili Biblija, to su izmišljotine i bezvredno štivo. To je nažalost tačna pesma.